Poštovani gledatelji, dobra večer. On je jedan od vodećih svjetskih seizmologa. Za njega vole reći da je šaptač potresima, a njegovi radovi objavljuju se u najuglednijim znanstvenim časopisima. Zna sve o tajnama zemljine utrobe i o tome zašto se trese. A svoje znanje je podijelio u knjizi Potresi, divovi koji se ponekad bude. Čast mi je zadovoljstvo u emisiji pozdraviti doktora znanosti profesora Hrvoja Tkalčića sa Australskog nacionalnog sveučilišta u Canberri. Dobro večer, dobrodošli iz Australije. Dobro večer, hvala lijepa što ste me pozvali i hvala vašim gledateljima na interesu. Pa svakako interes, budući da smo proživjeli evo u zadnje vrijeme dva velika potresa, a vi ste dakle jedan od najvećih svjetskih stručnjaka upravo za to. Veliko zanimanje je u Hrvatskoj izazvala vaša nova knjiga Potresi, divovi koji se ponekad bude. Naime, nakon potresa u Zagrebu, vi ste vrlo aktivno na svojim Facebooku komentirali i zapravo objašnjavali šta se tu potencijalno dogodilo, šta se može dogoditi, što se događa. Građani su vam se obraćali, pisali e-mailove i vi ste nekako vrlo to plastično objašnjavali. Nekako knjiga je nakon toga našla svoj put do izdavača s obzirom na sve što ste vi u tom periodu komunicirali s javnošću. Tako je došlo do knjige, je li tako? Pa tako je, ali moram reći da sam ja počeo pisati znanstveno popularne tekstove i prije ta dva potresa. To je na neki način i rezultat današnje dinamike u akademskoj zajednici. Nakon što objavite znanstveni rad, nije dovoljno da ga samo objavite, nego trebate to objasniti na jedan jednostavan način i širem krugu znanstvenika, pa čak i laika, vašem uredu za odnose s medijima koji postoji sada na svakom sveučilištu, a onda na kraju krajeva i novinarima koji su zainteresirani za te teme. Dakle, s jedne strane imate tu taj nekakav vanjski poticaj, a s druge strane imate ono što dođe iznutra, znači nekakva želja, odnosno možda čak i savjest koja se javi da trebate jednom širem krugu ljudi i laika približiti ono o čime se bavite. A to je u današnjem svijetu jedan veliki raskorak između vrhunske znanosti i između onoga što jedan prosječni građanin ili laik zna. I sad, to ne znači da njih nužno zanimaju detalji, ali ih zanimaju da ostanu u toku s najnovijim radovima u znanosti i tako dalje. I sad, kad su se javila ta dva potresa, ja sam motiviran time, želio napisati nešto ne samo o znanstvenim rezultatima, nego o potresima općenito. Jer ja se potresima u Hrvatskoj zapravo ne bavim. Međutim, ja sam pisao o samom osjetu potresa. Dakle, zbog čega se osjet u Zagrebu, odnosno nakon zagrebačkog potresa, razlikovao od potresa u Petrinji, na primjer. Pisao sam o nekakvim najvažnijim momentima, znači parametrima tog potresa, o magnitudi, o lokaciji, o samom osjetu. I ljudi su mi se javljali spontano, i putem e-maila i putem društvenih medija, i zapravo su me poticali i ohrabrivali da pišem i dalje. I to se onda proširilo i na druge teme osim potresa. I nekako vremenom postupno se taj volumen znanstveno-popularnih tekstova povećao toliko da smo došli i do knjige. To je sjajno da se znanost na neki način popularizira, jer imamo i tu kulturu neznanja, teorija zavjere, i zapravo je jako korisno i dobro da znanstvenici na neki način budu što bliski najširim masama, da zapravo ljudi na neki način se educiraju. Recimo ovako u praktičnom ovom dijelu, jeste li ikada sami doživjeli neki veliki potres? Jesam, evo, i moram reći da me nedavno putovanje u Rumunjsku, ja sam tamo imao jedno plenarno predavanje na konferenciji evropskih seizmologa, podsjetilo na jedan doživljaj iz djetinjstva gdje sam u Vinkovcima na drugom katu našeg stana zajedno s mamom. Bili smo tamo u dnevnom boravku i na večer bio je, znači, ožujak 1977. godine.
Ja sad u retrospektivi mogu reći da sam osjetio vjerojatno ili smicajne valove ili površinske valove iz velikog potresa u Rumunjskoj koji se dogodio 1977. To je onaj takozvani Vrančanski potres koji se, pretpostavljam, dobro osjetio u Panonskoj nizini i u drugim dijelovima oko Rumunjske, naročito u Moldaviji. I sad, to je bio prvi doživljaj potresa, a drugi je bio već negdje u Berkliju, dakle na mom doktoratu, gdje sam osjetio jedan umjereni potres magnitude 4 do 5, ali točno ispod nas, ispod Berklija. To se dobro zatreslo. A onda poslije u životu osjetio sam i seriju potresa u Japanu. Samo znate, u Japanu kad sjedite recimo u institutu na kojem sam ja radio ili u jednom malom stančiću u Yokohami gdje sam živio, kad se zatrese, ljudi se pogledaju i nakon nekoliko sekundi ili minut, dva nastave normalno dalje raditi kao da se ništa zapravo nije niti dogodilo jer su naučili živjeti s potresima. Da. Po čemu se može procijeniti vjerojatnost lokacije i magnitude potresa? Je li to isto što i predvidjeti potres? Pa zapravo nije. Mi govorimo o vjerojatnosti kao o nekoj šansi. Jel? Znači, možemo izračunati šansu da se u određenom mjestu ili određeno vrijeme dogodi potres. Međutim, ako ćemo striktno o definiciji predviđanja potresa, onda bi ona uključivala osim točne lokacije, točnog vremena i točne magnitude. Ona bi dakle uključivala i točno vrijeme osim ovoga što ste naveli. E sad, to je, dakle, vjerojatno svi već sad znaju da se potresi ne mogu predvidjeti. I ako mi dozvolite, ja bih tu sad povukao jednu paralelu zbog čega je to tako. Zbog čega ne možemo zapravo predviđati potrese i zbog čega smo u ovom momentu još uvijek, dakle, na nekakvoj teoriji vjerojatnosti, jeli, i služimo se njome. Znači, zamislite si da stojite ispred fasade nekog dvorca kojem vidite fasadu, ali ne znate što je unutra. Znači, vi iz te fasade pokušavate zamisliti koliko taj dvorac ima soba. Kako su one povezane, na koji način, koliko su visoki stropovi u njima. Postoje li možda neke tajne prostorije ili prolazi koji vode van iz tog dvorca. Evo, to je ekvivalent situacije u kojoj se mi nalazimo na površini zemlje, gdje mi zapravo ne znamo kako točno izgleda ta podzemna arhitektura i rasjedi su dio te, dakle rasjedi su plohe na kojima se dolazi do smicanja, na kojima dolazi do nastanka potresa, mi zapravo ne znamo kako one izgledaju u prostoru. I to je razlog zbog čega, dakle, ta unutrašnja podzemna arhitektura koju zapravo ne znamo je razlog zbog čega ne znamo kako će se ti rasjedi u datom trenutku ponašati. I sad, kad bi mi znali kakva je prostorna razdioba tih rasjeda, odnosno sustava rasjeda, jesu li oni pojedinačni ili su paralelni ili se na nekim mjestima dodiruju pod određenim kutem i tako dalje. A tada bi mi mogli zapravo reći da smo u prvoj fazi prije predviđanja potresa. Ja sam tu optimista jer današnja istraživanja zapravo idu u tom smjeru. Znači, mi imamo nekakve karte tih rasjeda i znamo gdje su oni. Imamo karte rasjeda samo, ja bih rekao, polovično. Dakle, znamo koji rasjedi su se manifestirali na površini zemlje. Znači, to sigurno znamo da su tamo neki rasjedi. E sad, postoji mjesta u svijetu gdje postoje takozvani slijepi rasjedi, odnosno oni u unutrašnjosti zemlje koji se ne protežu skroz do površine. I njihovu geometriju zapravo uopće ne znamo. I sad, zbog toga je bitno, znači zbog toga je bitna infrastruktura, zbog toga su bitni instrumenti, mreže instrumenata, takozvanih seizmografa, to su osjetljivi instrumenti koji bilježe gibanja kod potresa
I da bi se onda nakon, recimo, jednog glavnog potresa zabilježili naknadni potresi, njih stotine pa i tisuće. Evo, recimo, kolege sa Geofizičkog zavoda su obradili preko 10.000 naknadnih potresa nakon Petrinje. Stalno se trese. Da, i kad su kolege Italijani zapravo poslali njihove instrumente da pomognu nama nakon tog potresa, neodređenost, znači ono što nismo točno znali o njihovoj lokaciji, drastično se smanjila. Znači, rezolucija tih rasjeda, znači ispod površine zemlje, drastično se povećala. Jer se naknadni potresi zapravo događaju na tim rasjednim plohama. I oni vam zapravo njihove lokacije, ukoliko su točne, nude vam obrise tih ploha. Znači, to je prva faza u predviđanju. Druga faza je onda, kad bi znali gdje su ti rasjedi, postaviti mrežu osjetljivih senzora na plohe tih rasjeda. Tu tehnologiju još nemamo. Rasjedi se protežu u kori zemlje, pa čak i do dubina od 10, 20, 30 km. Mi nemamo tu tehnologiju još. Ali zamislite da možemo postaviti jednu mrežu senzora na te plohe i da možemo motriti napetost u stijenama koja se nagomilava vremenom. Kad bi to mogli, onda bi, ukoliko bi još znali i strukturu stijena i njihovu čvrstoću, u teoriji mogli bi predvidjeti trenutak kad dolazi do loma, kad dolazi do potresa. S obzirom raste napetost. Tako je. Znači, kad bi mogli pratiti napetost u nekakvom realnom vremenu i kad bi poznavali uvjete koje tamo vladaju, znači kad bi imali sliku na isti način na koji... kažem ponovo, liječnik ima sliku unutrašnjih organa tijela. Kad bi mi to imali... Postoji ta tehnologija uopće igdje ili samo mi nemamo? Dakle, ne. Ne postoji tehnologija da postavimo senzore na rasjedne plohe. Mi smo tek u ovoj prvoj fazi, znači oslikavanja unutrašnjosti planeta i za to koristimo potrese i naknadne potrese kao izvore. Znači, nama su oni izvori. Znači, još smo negdje na početku stvari. Pa zapravo ja sam optimist po tom pitanju jer radi se jako puno istraživanja u svijetu. Zapravo većina mojih kolega koji se bave potresima, odnosno koji se bave seizmologijom, bave se potresima, istraživanjem mehanizma nastanka potresa, zbog čega su oni nastali itd. i kako ih predvidjeti. A ukoliko ih ne možemo predvidjeti, barem kako predvidjeti kako će se ponašati gibanje tla na nekom području i kako će se ponašati infrastruktura. Sad koristi se i umjetna inteligencija, koriste se prijašnji potresi kao obrasci. Međutim, problem je u tome što je svaki potres drugačiji. Svaka ta podzemna arhitektura je nešto drugačija. Niti jedna nije ista. To je dinamična. Zbog toga imamo taj problem predviđanja. Nakon potresa u Zagrebu uslijedio je veliki potres na Banovini. Jesu li na koji način ova dva potresa povezana? Pa evo, ja volim reći da zapravo ta dva potresa nisu povezana na način da je jedan prouzročio drugi, dakle da je zagrebački potres prouzročio petrinski potres, jer radi se o dva različita sustava rasjeda. Međutim, s druge strane, radi se o jednom zapravo istom geološkom ili tektonskom području koje je uvjetovano tektonskim silama, znači tektonskim pločama i njihovom interakcijom koje su stotinama i tisućama kilometara daleko od nas. Tako da smo zapravo dio jednog te istog geološkog područja. Međutim, radi se o dva odvojena sustava rasjeda i to je područje modernog istraživanja. Dakle, koliko daleko može ići utjecaj. Znači, ako se na jednom mjestu poremeti taj tlak, ako se naglo, dakle, napetost koja se skupljala godinama oslobodi, koliko daleko se to propagira. Tako da, ja mislim za sve one koji misle da ta dva potresa imaju neku povezanost, neku vezu, ja bih samo rekao da godišnje u svijetu imate između pola milijuna i milijun potresa. Znači, više od 1000 potresa dnevno. I kad onda pogledate, recimo, naše područje, Hrvatsku, i činjenicu da su se ta dva potresa dogodila iste godine, zapravo vjerojatnost da se to dogodi i nije toliko mala. Da.
Znači, stalno se trese i po svojoj prilici će se tresti. I zapravo mi na neki način moramo s potresima naučiti živjeti i gradnju infrastrukture prilagoditi činjenici da živimo na jednom aktivnom, recimo to tako, području. Poznamo li mi dovoljno građu podzemlja, dakle ispod Hrvatske, uključujući detaljne karte rasjeda? Je li imamo tu prvu informaciju, barem ono? Pa evo, gledajte, ja bih rekao, o tome sam već nešto i rekao, a ja mislim da još dovoljno ne poznajemo, dakle, građu unutrašnjosti zemlje ispod Hrvatske, pa i ispod drugih dijelova svijeta, ispod Japana, Kalifornije i mjesta gdje imamo vrlo gustu mrežu instrumenata. Ja mislim da smo još zapravo u fazi kartiranja podzemlja. Međutim, evo, svakim danom se ta mreža zapravo instrumenata, odnosno gustoća, povećava. Ali ja bih tu rekao da osim, znači, instrumenata koji će nam pomoći povisiti rezoluciju te slike koje imamo, koja je još uvijek mutna zapravo, a pogotovo što idemo dublje prema unutrašnjosti zemlje, jel, ta slika je još mutnija i mutnija. Međutim, osim toga, znači osim ulaganja u infrastrukturu, trebamo ulagati u kadrove. Znači, trebamo ulagati u mlade i stručne ljude koji će te instrumente održavati, koji će raditi analizu podataka. A za zemlju kao što je Hrvatska, meni se čini da bi bila dobra ideja da osim seizmološke službe u Zagrebu imamo jednu seizmološku službu negdje na našoj Jadranskoj obali. Uh-huh. Neću se uplašiti sad, Dalmatinci, dok ovo slušaju. Jer osim ovog dijela Hrvatske, i Jadran je jedan seizmički dosta aktivan prostor. Je li postoji, recimo, šansa za neki tsunami? Postoji šansa za tsunami. Dapače, moji kolege iz geofizičkog odsjeka i iz instituta Ruđer Bošković i drugih instituta su to istraživali. Znači, u zadnjih nekoliko stotina godina gledali su dokaze za postojanje povijesnih potresa i povijesnih tsunamija. A mogućnost postoji zbog toga što se rasjedi protežu, dakle, s obale ispod Jadranskog mora. Međutim, imamo tu nekoliko olakotnih okolnosti. Prva olakotna okolnost je to što je naša obala zbilja razvedena i raznolika. I imamo jako puno otoka, otočića, poluotoka i tako dalje. I osim toga imamo strm jedan zapravo nagib u odnosu na zapadnu obalu Jadrana. Dakle, zapadna obala ima jedan blag nagib, a kod takve vrste obale zapravo amplitude, dakle razlike u dolu i bregu tih valova tsunamija su zapravo puno veće. Uh-huh. Tako da je olakotna okolnost naša obala. A s druge strane, olakotna je okolnost ta što se u Jadranu zapravo vrlo rijetko dođe do potresa koji premaše magnitude 6,5, recimo, do magnituda 7. I tako rađene su studije prema kojima, na primjer, kod velikog potresa u Dubrovniku koji se dogodio u 17. stoljeću, javili su se tsunami. Dakle, generiran je tsunami veličine nekoliko metara, pa čak i do 10 metara na nekim dijelovima obale. A u Crnogorskom primorju, kad je bio onaj potres, tu se javio nešto manji tsunami. Dakle, oko pola metra i možda na nekim mjestima do metara. Uh-huh. Dobro, to je onako, ajde, utješno da je ta obala razvedena i da je strma. I zapravo, eto... I da nemamo toliko jakih potresa zapravo, kao ni drugi. Dobro, ovo se ne čini baš slab 6,5, ali dobro. Uh-huh. Kakve su, recimo, možemo li predvidjeti da zapravo u budućnosti, zbog toga što se već oslobodila ta napetost, kao što kažete, nije vjerojatno da će, recimo, Zagreb ili Banovinu zadesiti tako opet tako jak potres? To možemo reći s nekom vjerojatnošću? Pa, gledajte, može se reći s vjerojatnošću i ja bih rekao, vjerojatnost je puno veća da nakon što se energija oslobodi u potresu, na nekom sustavu rasjeda, kao što je to sustav rasjeda ispod Medvednice, da će trebati proći neko vrijeme da se energija ponovo akumulira, jel, da se nakupi i da se ponovo oslobodi. I to je jedan
ciklus iz kojeg se onda može zapravo određivati takozvani povratni period potresa. Evo, u nadi da za naših života nećemo takve trešnje više doživljavati, predlažem da pogledamo vaš kurikulum vitae, vaš izuzetno interesantan i zanimljiv život, put od Hrvatske pa sad do Australije, pa ćemo nastaviti razgovor. Gledajmo. Prvo, ja sam upoznala na samom početku studija. Njegov cilj je bio po završetku studija otići u Ameriku. Rekao je da želi postati astronaut. U to vrijeme Hrvoje je živio u jednom stanu i često smo se znali nalaziti tamo, provoditi sate i sate učeći zajedno. Smatrao je da za neke velike ispite moraš i jako dugo učiti. Tako da tu smo se znali malo razići u razmišljanjima. Interesting career, starting off in Croatia and then moving to Berkeley to do his PhD, and I think that has set him up extraordinarily well to tackle the kind of questions that we face today as seismologists and geophysicists. Rekla bih da je Hrvojeva najveća vrlina u njegovoj fokusiranosti. Dakle, ta unutarnja energija koju on ima je doista nepresušna. I remember one occasion we were driving, Hervoy was behind the wheel and I was sitting next to him. This was in the outback, New South Wales. As we were driving along, this emu just jumped in front of the car and Hervoy ran over it. So we got out of the car and went back and it was still alive. The only thing you can do in such situations is just to finish them off, basically. So I was going to take the shovel and do it, but he insisted on doing it himself because he felt responsible and he did the job. And I think that reflects much about his character. Hrvoje Tkalčić je danas ime za koje znaju seizmolozi. Međutim, Hrvoje je isto tako prepoznat i u javnosti. Osobito nakon ovih naših potresa koji su zadesili Hrvatsku 2020. South of New Zealand, experienced some of the roughest oceans in the world. Not too many people, I think, who would take that on, but Hervoy went on the vessel, and I was extremely impressed by that. This is an award that's only conferred on about 0.1%, so 1 in 1,000 people per year. Neki od njih su, na primjer, Einstein ili Stephen Hawking. Most people who get this fellowship are at the end of their career, so I think it just speaks to his achievements that he's managed that much earlier than most other people. Definitivno je izuzetno pridonio kako na razumijevanju onog što se dešava, tako i na prihvaćanju nekih situacija koje ne možemo izmijeniti, ali ih možemo shvatiti i biti u sljedećim, ne daj Bože, situacijama pripremljeniji na njih. Nije to ona stroga distanca profesor-student, već su tu i druženja, večere. That combination is really very enviable, and I think
It's one of the things that helps his research group produce this world-leading science that they do. Jednog dana možda Hrvoj napiše i knjigu o svom životu, dakle ne samo stručnu knjigu jer pisanje mu ide dobro, pa ko zna čime nas još može iznenaditi. Evo, profesore Tkalčić, izuzetno zanimljiva biografija. Od Bjelovara pa Vinkovaca preko Kalifornije do daleke Australije, pa krenimo redom, rođeni ste u Bjelovaru, ali ste zapravo djetinjstvo i školovanje imali u Vinkovcima. Tako je. Kako je bilo živjeti u Vinkovcima tog vremena? Pa da, moji su preselili dok sam imao 2,5 godine u Vinkovce, tako da se ja ne sjećam tog razdoblja djetinjstva iz okolice Bjelovara. A Vinkovci su u kontinentalnoj klimi, dakle u ravnoj Slavoniji. I to je moje djetinjstvo u retrospektivi, sad kad gledam, je bilo sjajno. Mi smo imali duga i vruća ljeta i hladne i snježne zime. Kao djeca smo odlazili na zimovanje u Sloveniju. To je bilo nešto kao Harry Potter, znači s vlakom smo svake godine išli na skijanje. A ljeta sam provodio u Hvaru najčešće. Tamo imam još i najstarijih prijatelja, još dan danas. I kod bake dide, znači kod Bjelovara, u okolici Bjelovara, s jedne i s druge strane. Mama je iz Štefanja, tata je iz Lasovca. I tamo sam ja sa svojom, znači bakom i didom, s jedne i s druge strane, provodio ljeta. Pa ja bih rekao, vidim sebe još uvijek kao bosonogog dječaka koji je trčao tim kolnicima i poljima makova i krumpira i kukuruza i pšenice. I gledao noćno nebo. To je bilo sjajno. Dakle, u to vrijeme još nije bilo jako puno svjetla. A na neki način mogu reći da sam imao i vezu s onim, pa možda čak i preratnim razdobljem u tako jednom zapravo ruralnom dijelu na selu. I evo, od kad pamtim za sebe, zapravo sam počeo razmišljati o tome da postanem astronaut ili znanstvenik jednog dana. Nakon Zagrebačkog sveučilišta odlazite u Kaliforniju. Dakle, iz jedne male zemlje, iz Hrvatske, dolazite pokraj San Francisca na čuveni Berkeley. Imali ste i druge ponude. Kakav je bio osjećaj doći iz Zagreba u sunčanu Kaliforniju na Berkeley? To smo samo u filmovima gledali. Pa bilo je sjajno. Mislim, kad bi sad sebi pisao pismo kao 25-godišnjak, kad sam zapravo donosio te odluke, odlazio iz Hrvatske, mislim da bi si preporučio isto to. Za Berkeley sam čuo, naravno, za vrijeme studija fizike, jer jedna generacija studenata je radila prema berkelijskom kursu iz fizike, a druga prema kursu Richarda Feynmana, prema kojima sam radio ja. Dakle, Berkeley mi je bio dobro poznat i ja sam zapravo 2 tjedna nakon diplome u Zagrebu spustio svoja 2 kofera u Kaliforniju i jednostavno... Koliko je to bilo komplicirano, aplicirat, doći tamo? Pa je, bilo je, gledajte, bilo je u smislu da je tad zapravo, tad je negdje tek e-mail, zapravo e-mail proradio i ja sam bio u kontaktu sa nekoliko sveučilišta, obično to ide tako da se prijavite na recimo 5 do 10 sveučilišta. Treba proći neko vrijeme, oni znači donesu odluku i naprave vam ponudu. To je trajalo sve skupa oko godinu dana, jer trebalo se ići polagati nekoliko ispita i tako dalje. I naravno, ja sam bio oduševljen kad je stigla ponuda iz Berkeleya. Bilo ih je još, ali evo, u retrospektivi zaista sam napravio odličnu odluku što se tiče Berkeleya. I našao sam se tamo, dakle, iz jednog mentaliteta, iz jednog predavačkog sveučilišta gdje sam ja zapravo mjesecima i godinama učio i polagao ispite,
doći na Berkeley gdje je dakle taj znanstveni rad i znanstvena izvrsnost zapravo alfa i omega svega. Znači, istraživanje. Projekti. I tako je. I sad ja sam moja mentorica koja je zapravo najeminentnija seizmologinja sadašnjice, profesorica Barbara Romanović, rekla mi je da zapravo ona od mene ne očekuje da više uzimam predmete, da polažem predmete kao što su to morali američki studenti koji su došli u isto vrijeme kad ja, jel, u istu grupu. Ja nisam morao nadoknađivati ništa, jel, jer nam je naš obrazovni sustav dao i dovoljno dubine i širine zapravo i pripremio me za tako nešto zapravo. Tako da sam ja od početka uživao u istraživanju unutrašnje jezgre zemlje. To je bila moja glavna tema. I evo, samo da kažem, mislim da sam učio od najboljih. Nisam nužno naučio seizmologiju, jer je to ono što mi je dao geofizički odsjek ovdje Prirodoslovno-matematičkog fakulteta u Zagrebu, nego sam učio zanat. Jer ispekao sam taj zanat kako zapravo napasti neki problem, kako mu se... dakle, kako se postaviti, kako analizirati podatke, kako interpretirati i kako ih predstaviti. To je ono što sam naučio od svoje mentorice od tada. I evo, to je dakle bio doživljaj Berkeleya u tom profesionalnom smislu. U Berkeleyu ste, u Americi ste proveli punih 10 godina. Tamo ste se i oženili, dobili sina. Dakle, i taj privatni dio ste završili u Americi, na neki način ste tamo ostavili svoje temelje. Ili počeo, jel? Počeo, da. Pa gledajte, da, to je... Berkeley je bio zbilja nešto fantastično, jedno iskustvo. Samo prošetati se kroz sveučilišni kampus. To je iskustvo punjenja baterija. Ja ne znam, je li to za mene možda bila i katarza na neki način, jer došao sam u jednu... sasvim novu multikulturalnu sredinu, ali meni je to bilo prirodno. Zapravo meni je, ja sam se osjećao kao riba u vodi u Berkeleyu. I osim tog svega, znači osim tog ozračja, Kalifornija je prekrasna. Znači ta sjeverna Kalifornija, Berkeley, zaljev San Francisco i sve one pješčane plaže kojima možete šetati satima, jel, da ne vidite nikoga, one visoke sekvoje, pješčane dine, pa vinarije i vinogradi, Nape i Sonome i sve ono dalje prema Sierra Nevada, dakle planine u kojima sam se bavio i dalje gljivarenjem, nešto što sam zapravo dobio ovdje u Hrvatskoj u ranoj fazi svog djetinjstva. Sve je to bilo tamo, jel, prisutno. I na neki način drugačije od onog što sam ja zamišljao iz filmova, iz hollywoodskih filmova, jer tamo obično vidimo Južnu Kaliforniju. Tako da je taj život u Sjevernoj Kaliforniji bio nešto zbilja prekrasno, nešto čem se vrlo rado zapravo vraćam, u mislima barem. Tamo ste započeli zapravo svoj znanstveni rad na temu unutrašnjosti jezgre zemlje putem seizmičkih valova, što je zapravo i jedno vaše veliko otkriće. Vi ste u stvari prvi u svijetu potvrdili jednu pretpostavku i da je zapravo jezgra zemlje u krutom agregatnom stanju. To je do tad nije bilo sasvim sigurno, je li tako? I tako to se smatra jednim velikim doprinosom svjetskom znanosti. Pa da, to ste jako dobro negdje vidjeli. To je bila dakle potvrda da je unutrašnja jezgra zemlje u krutom agregatnom stanju. I to je željezo? Je, unutrašnja jezgra zemlje je legura, najviše željeza i nikla, ali ima još nekih lakših kemijskih elemenata. Vrlo interesantno, jako je dosta to onako stručno, ali evo, drago nam je da naši ljudi koji odu tako na takva prestižna sveučilišta dođu do takvih saznanja u konkurenciji svjetskih znanstvenika. Jedno vrijeme ste radili i u najvećem američkom nuklearnom laboratoriju, gdje je također seizmologija jedna od glavnih područja. Međutim, ipak ste se htjeli na neki način drugčije baviti znanošću. Sanjali ste o osnivanju svoje istraživačke grupe. I tada je, dakle, sa svim tim uspjesima, divnom Kalifornijom i tom životu u Americi, došla ponuda iz daleke Australije. To je bilo 2007.
Točno, točno. Pa nije ona došla, jel? Nije ona došla samo od sebe. Ali to ste dobro rekli, znači u tom jednom okruženju nuklearnog laboratorija, gdje je zapravo, mnogi će se pitati zbog čega seizmolog u nuklearnom laboratoriju, jel? Ali seizmolog je zapravo jedna od glavnih kompetencija nuklearnog, odnosno sprječavanja širenja nuklearnog naoružanja. Jer seizmolog je u nekom, hajmo tako reći, forenzičnom modu, možete razlučiti potrese od eksplozija. I ja sam tamo radio oko 3 godine, međutim, negdje na pola puta mi je postalo jasno da bih ja zbilja se želio vratiti u akademsko okruženje, u akademsku sredinu. Htio sam više intelektualne slobode, znači sam određivati kojim projektima ću se baviti, sam formirati svoju istraživačku grupu, imati slobodu putovanja po konferencijama itd. I tu sam ja te godine, znači 2005. i 2006. obišao svijet sigurno 5 ili 6 puta na nekoliko intervjua na kojima sam bio pozvan. Znači, prvo se morate aplicirati, morate imati iza sebe određen broj radova i tako dalje. A na kraju krajeva i Berkeley je ipak bio nešto što je otvorio koja vrata više. I stigla je ponuda nakon intervjua u Canberri, dakle na Nacionalnom australskom sveučilištu, koju zapravo je bilo jako teško odbiti. Međutim, bila je to, ja bih rekao, onda druga zbilja velika odluka iz te jedne sigurnosti Kalifornije, koje sam gotovo smatrao svojim drugim domom, i iz te neke sigurnosne mreže koje smo imali oko sebe i svoje obitelji, odlučiti se na jedan takav potez i otići u daleku Australiju, koja je zapravo od Europe više nego duplo dalje nego Kalifornija. I to je bilo 2007. Kad smo stigli u užarenu Canberru u siječnju 2007. Pri temperaturama od 44 stupnja Celzijusa. Može li se reći da su znanstvenici, sad kad vas slušam, neka vrsta modernih nomada, selete se s jednog kraja svijeta na drugi u potrazi za boljim uvjetima istraživanja, za boljim projektima? Pa može se reći, sigurno da se može reći, pogotovo na početku karijere kad zapravo još nemate puno izbora. Idete tamo gdje se otvori prilika. Idete tamo gdje procijenite da će vam biti dobro, ako imate već taj izbor, jel? Da će vam biti dobro, da će možda i život biti interesantan osim uvjeta koje ćete dobiti. Jel? A pred kraj znanstvene karijere ili negdje u drugom dijelu, vjerojatno su razlozi nešto drugačiji. Tu već vjerojatno imate i obitelj i neke spone koje zapravo otežavaju selidbu, jel, s jednog kontinenta na drugi. A isto tako možda imate i priliku otići na neko prestižno sveučilište. I evo, znači motivi su nešto drugačiji, ali to se radi. Znači, da, ali morate biti hrabri, morate biti otvoreni za nove situacije. Pa morate imati nešto što vas zapravo vuče ili tjera. Kod mene je to bila ta strast i jednostavno taj žar koji je tinjao i koji me uvijek u ovakvoj situaciji zapravo usmjeravao. Znači, ujutro idete, ne idete na posao, nego idete tamo gdje se događaju stvari. Idete tamo gdje vas je srce zapravo dovelo. Idete tamo gdje će se dogoditi neko prodorno otkriće, gdje ćete dobiti neku dobru vijest, pa možda i lošu vijest. Idete tamo gdje je vaša grupa, gdje se stvarno nešto događa cijelo vrijeme. I to je ono što vam stavi osmijeh na lice ujutro kad pomislite gdje idete. Dakle, ne idete na posao, nego to vaš poziv. I ako tome pristupite na taj način, onda zbilja zapravo i nije važno gdje ste. Ipak uvijek se rado vraćate u Hrvatsku, čak i iz daleke Australije, imate tu obitelj i prijatelje. I sad ste zapravo u Hrvatskoj po nekom konkretnom poslu. I onda ste iskoristili priliku da dođete u emisiju.
Pa je ovako, kad se iz Australije zaputite negdje, svako putovanje je prekooceansko putovanje i svi Australci koji su u sličnoj situaciji kao ja, onda nastoje obaviti nekoliko poslova odjednom. Tu sam zbog dva razloga. Jedan je suradnja s kolegama s Geofizičkog zavoda i seizmološke službe, upravo ova dva potresa koja su se dogodila, a drugi je razlog s nakladom Ljevak, koja je zapravo nakladnik koja je izdala ovu knjigu, a smo zapravo skupa ušli u jedan projekt popularizacije znanosti gdje smo se dogovorili sa srednjim školama koje su pokazale interes da ja dođem i održim predavanje. Znači, predavanje nije samo o ovoj knjizi, nego zapravo o znanosti o zemlji općenito. I evo, sretan sam da sam obišao i Petrinju, pa i Vinkovce, gdje sam održao predavanje u svojoj gimnaziji, matematičko-informatičkoj gimnaziji. I ovdje u Zagrebu u nekoliko gimnazija, znači u prvoj i desetoj, u Miocu i u osnovnoj školi Ive Andrića, što je bilo isto jedno jako pozitivno iskustvo. I moram reći da sam imao veću tremu ovdje pred učenicima nego na tom plenarnom predavanju u Rumunjskoj. Sjajno. Evo, sad ste se malo vratili u prošlost, u Vinkovce, gdje ste bili, rekli ste, u svojoj školi. Prilika da najavimo Dvogled, da pogledamo malo iz rakursa vaših prijatelja i bliskih ljudi nešto više o vama izvan ovog znanstvenog miljeja. Hrvoja znam od prvog osnovne, dakle išli smo u isti razred. I to je neka naša prva osnovnoškolska ljubav. Eto. Rekla bih da je bio povučen. Nije se nigdje isticao posebno, nije se nigdje gurao u prvi plan, nije imao potrebu se nekako dokazivati, ali sad je dokazao da je bome svjetska razina. Hrvoja sam upoznao kad sam krenuo raditi doktorat. Dojam je bio onako staložen, neko poprilično staložen, miran, koji zna objašnjavati stvari. I to je bilo ono, za mene kao mladog znanstvenika budućeg čudno. Otkrio sam zapravo da iza te staloženosti se krije poprilično zabavna osoba, puna znanja i zapravo vrlo, vrlo srdačna i spremna dijeliti sve to znanje i jako dobar prijatelj. Netko ko je postigao toliko u životu, ne znam da li bi se takvim karakterom mogao pohvaliti kao što je Hrvoje. Taj njegov žar zapravo s kojim radi posao, to je uvijek iznenađujuće. Došao je sa malog fakulteta kao svi mi, zagrebačkog. Uspio je u svijetu, postao jedan od vodećih znanstvenika u tom pogledu i tu mu se treba, definitivno mu se treba diviti. Kad čujem ime Hrvoje, odmah vidim planetu Zemlju. A ti, Josipe? Unutrašnju jezgru Zemlje. Izvana je kao ptica koja leti visoko. Kao mirno more. A iznutra imam pritajeni vulkan. Složio bih se. Najveća vrlina Hrvojeva je skromnost. Strpljenje. Nema mane. Njegova mana je također strpljenje. Njegovo najveće dosadašnje postignuće po meni je u znanstvenom smislu istraživanje unutrašnjosti jezgre, u obiteljskom. Njegova dva sina, Kajpo i Leon. Unutrašnja jezgra Zemlje za njega je sveti grao. Rekla bih planetu. A potres vidi kao priliku za istraživanje. Diva koji se ponekad budi. Australija mu je drugi dom. Draga, ali ne kao Kalifornija. Ipak u Hrvatskoj mu je tata, sestra i puno nas prijatelja. Voli Hrvatsku, voli more, voli prijatelje. Da se nije bavio geofizikom, vjerujem da bi bio izvrstan astronom, astronaut, kao što sam želio. Vjerujem da bi bio izvrstan znanstvenik u bilo kojem polju. Da može popiti kavu sa bilo kojom osobom na svijetu. Vjerojatno bi izabrao nekog od svojih prijatelja. To bi definitivno bio Mohorovičić. Mislim da bi kavu popili u Opatiji. Napusti otok, nikad ne bi otišao bez laptopa. Ne bi otišao napusti otok, on bi otišao na otok Hvar. To mu je najdraža destinacija u životu.
od malena. Dobra. Za 10 godina ga vidim kao Nobelovca i vidim ga na Marsu. Za 10 godina vidim ga u Kaliforniji, sigurno. Hrvo je definitivno u svom filmu, a film bi se zvao Astronaut. Californication. Glumio bi ga, ali ja nisam. Vjerojatno Russell Crowe. Posljedna rečenica u tom filmu bi bila... Gdje su mi podaci? Vidimo se među zvijezdama. Evo, vidjeli smo i ovdje imate dakle prijatelje i volite doći u Hrvatsku. Mi kad ugostimo tu u Hrvatskoj i kad se družimo sa znanstvenicima iz bijelog svijeta, što bi se reklo, uvijek imamo dojam, čujemo ove uspjehe, ponude koje dobivate, predavanja, plenarna. Međutim, je li to baš sve tako da vam je uvijek crveni tepih bio podastrt ili je to zapravo jedan svijet isto kompeticije i borbe za novac, za istraživanja? Kako je biti danas moderni znanstvenik u tom svijetu? Pa dobro ste rekli. Ne, nije jednostavno. Od nas se očekuje u modernoj znanosti ne samo to da smo uspješni kao znanstvenici, nego da smo uspješni kao menadžeri, voditelji velikih projekata, da smo dobri pisci. Znači da znamo prodati nešto što još nismo napravili. Tako se piše prijedlog projekta. To je nešto vrlo različito od pisanja izvještaja o tome što ste zapravo, što ste otkrili, što ste postigli. Tako da se od nas očekuje i to. Očekuje se i to da smo mentori mladim ljudima. Očekuje se to da smo administratori. Dakle, radimo zbilja sve, odlazimo na teren. Dobro, ovo moje područje istraživanja je tako da je još i ta komponenta prisutna. Nije jednostavno. Ja kad sam došao u Australiju, oni su me dočekali jako lijepo. Međutim, očekivanje je to da ćete vi ne samo objavljivati određen broj radova godišnje, nego da ćete zapravo pokrenuti jednu grupu i da ćete doprinijeti svojim radom reputaciji te institucije. Znači, to je ono. Da ćete biti dakle konstantno u vrhu svjetske znanosti u tom području u kojem radite. Tako da ja bih rekao da nije jednostavno. Nije jednostavno biti cijelo vrijeme u vrhu. Znači, cijelo vrijeme biti inovativan, cijelo vrijeme imati znanstvene radove u vodećim časopisima, a nisam još ni spomenuo predavanja. Znači, osim toga imate i predavanja. E sad, Australsko nacionalno sveučilište je sveučilište istraživačkog tipa. I to je meni imponiralo. Znači, to je nešto slično Berkeleyu, nije predavačkog tipa. Znači, to je, na tom je akcent. Uh-huh. I to je nešto u čemu morate biti dobro. Znači, istraživanje i vrhunski rezultati. Nije jednostavno i evo, međutim, rekao sam i prije da ako imate tu želju, tu znati želju, strast koja vas drži i gura, onda zapravo sve to skupa je puno jednostavnije. Idete ujutro s osmijehom na licu tamo gdje se stvari događaju. Evo, želimo da se to i ostvari. Puno uspjeha u daljem radu. Hvala vam, profesore Tkalčić, na gostovanju u emisiji u svom filmu. Hvala lijepo i vama što ste me ugostili i još jednom hvala vašim gledateljima na interesu. Evo, ja sam uvjerena da će ovo biti jedna zanimljiva emisija i da su puno toga interesantnog čuli s obzirom da smo to živjeli i te potrese i uvijek je dobro znati. Hvala vam još jedan put. Hvala. Poštovani gledatelji, pratili ste emisiju u svom filmu. Naš gost je bio profesor dr. Hrvoje Tkalčić, poznati svjetski seizmolog. Budite s nama ponovno u srijedu u isto vrijeme. Srdačan pozdrav.